Oče naš koji jeste na nebesima, svete ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Pozivam vlasnika tvrtke NCI gospodina Miljenka Crnca da primi priznanje zlatna plaketa grba grada Širokobrijega hotelu Park. Molim vas pjesak. Čestitke gospodinu Miljenku Crncu, a Gradsko vijeće na istoj 39. sjednici održanoj 3. kolovoza ove godine donijelo odluku o dodjeli javnog priznanja zlatna plaketa grba grada Širokobrijega tvrtki Suton d.o.o. grafička industrija. Molim vlasnika tvrtke Suton d.o.o. gospodina Antu Sutona da primi priznanje i obrati nam se prigodnim riječima. Može pjesak. Gospodo, obzirom da nisam političar, ali niti kvartijan, da ću nastaviti kratko. Sve vas srdačno pozdravljam i evo, malo razmišljajući što reći, a na tragu ovoga široki bijeg uvijek na prvom mjestu, zasigurno možemo kazati da je, pored kulture, sporta, duhovnog života, gimnazije, široki sigurno na prvom mjestu, u Bosni i Hercegovini, kad je gospodarstvo u pitanju, sigurno sam da bi to i gospodin Levanda mogao potvrditi raznim analizama. Ovih dana sam nešto malo analizirao, pa sam došao do podatka da u Širokom Brijegu 2015. godini je bilo 97 tvrtki koje su ostvarile prihod preko 500.000 maraka i koje imaju preko 10 zaposlenih. Među takvima imamo i tvrtku koja ima i preko 200 miliona maraka prihoda, tri tvrtke koje imaju preko 100 miliona maraka prihoda, ali ono što je jako bitno je puno ovih malih koji znači ostvaruju ove prihode. Čini mi se da ovih 97 tvrtke, ako sam dobro zapamtio, su napravile prihod preko 1.150.000.000 konvertibilnih maraka, ostvarile dobit, čini mi se, cirka 54 miliona maraka, i zapošljavaju njih 97, cirka 4800 ljudi. Naravno, to nije ukupno širokobriješko gospodarstvo, postoje one tvrtke koje su manje, postoje zanatske radnje, tako da sigurno možemo kazati da je Široki Brijeg u gospodarstvu na prvom mjestu. Zašto je to tako? Naravno, ništa nije slučajno, zato su zahvalni sigurno hrabri širokobriješki gospodarstvenici koji imaju hrabrost i znanja i volje investirati i u ovakvoj državi, ali ste zahvalni i svi vi koji ste ovdje danas u ovoj dvorani. Mislim da svak na svoj način je zahvalan zašto je to tako. Neko je jednom kazao da u biznisu stati znači pasti. Sigurno je da mi gospodarstvenici ne smijemo stati, ali sigurno je i to da nam i općina, županija pa do samog vrha Bosne i Hercegovine i ljudi koji su tamo, ja sam siguran da svaki dan sve više razumiju zašto je bitno gospodarstvo i da će i dalje
biti s nama i pomagati nam da zajedno napravimo više i da zajedno opstanemo. U godini kad sudno-grafička industrija obilježava 25 godina, sigurno je da nam je ovo jedno jako bitno priznanje. Ovo je priznanje svim našim djelatnicima, prije svega svim našim poslovnim partnerima. I evo, ja se u ime i gospodina Miće Crnca, koji nije, kaže, veliko govora, i u svoje ime zahvaljujem svima vama koji ste evo, ove godine odlučili da evo naše dvije tvrtke dobiju ova vrijedna priznanja. I evo na kraju, u ime svih kolega gospodarstvenika iz grada Širokog Brijega, u ime svih naših djelatnika, svima vama ovdje u dvorani, svim našim građanima želim čestitati dan grada i blagdan Velike Gospe. Hvala lijepo, živjeli. Gradsko vijeće je također donijelo i odluku o dodjeli javnog priznanja Zlatna plaketa Grb grada Širokog Brijega Muzeju Franjevačka galerija Široki Brijeg. Molim fra Vendelina Karačića, voditelja umjetničkog programa Franjevačke galerije, da primi priznanje i da nam se obrati. Svima i odmah na početku čestitka sretan dan grada i općine Široki Brijeg, blagoslovljen, duhov prožet, blaga svetkovina uzrasenja Blažen Djece Marije, Velike Gospe. Godine učine svoje, pa ipak bolje staviti na papir ono što se želi reći, uz možda jedan kratki dodatak. U ime Franjevačke galerije zahvaljujem gradu Širokom Brijegu i gradskom vijeću na dodijeljenom javnom priznanju Zlatnoj plaketi Grb grada Široki Brijeg. Ovo su trenuci posebne radosti i ponosa, i to ne samo za nas Franjevce i samostan, nego i za sve Širokobriježane, pa i za sve Hercegovine i Hercegovke. Jer je ovim činom naglašeno da naš grad i kraj imaju umjetničku galeriju koja, unatoč tome što je samonikla, iznenađuje i brojem i vrijednošću umjetnina koje posjeduje, a ujedno tako zadivljuje načinom i opsegom svoga rada. Dapače, ona je u mnogo čemu prednjačila i prednjači u odnosu na slične ustanove u užem i širem okružju. Uostalom, kako smo čuli, njezin izdanak je i Akademija likovnih umjetnosti. Nepravedno bi bilo prešutjeti činjenicu da je galerija doista izbojak zdravog i duboko ukorijenjenog panja, ostatka stabla duhovnosti i kulture koje su Titovi partizani sasjekli godine 1945. te da je nastala iz istih pobuda iz kojih su frati sagradili samostan, ne zaustavljajući se samo na crkveno-duhovnom radu i programima, uvjereni da je, kako napisao Michelangelo, umjetnost prije svega otkrivenje, blagoslov i posvećenje čovjeka. Zato ovo javno priznanje pripada svim fratrima i ostalim ljudima koji su od početka radili i pomagali ili još uvijek rade i pomažu da samostan Široki Brijeg uspješno vrši svoje višestruko poslanje. A onaj mali dodatak, svi imamo svoja opterećenja, donijelo ih vrijeme, ima ih i umjetnost. Jedno od njih, što se tobože najuspješniji, nemilosrdno obračunavaju s prošlošću. A i oni obuku košulju koja je jučer skrojena. Pojedu ručak koji je prije toga neko spremio. Ne postoji zapravo prošlost.
postoji dosadašnjost. Zato smisao ima i svaki muzej, i svaka galerija, i umjetnost vezana uz crkvu, gdje su i podikle prve galerije i muzeji. Jer umjetnost otvara čovjeka u svim smjerovima. Najprije da silazi i prepoznaje, vrednuje samoga sebe, a onda da jednako ide i u prošlost i u budućnost, u sve vidove života. Dobro dođe kao sastavnica kulta, bogoštovlja, jer u njoj čovjek iskazuje svoja ponajbolja dostignuća. Preklapa se dobrim dijelom, programski rekli bismo, jer poštovatelj umjetnosti, uživalac, on se otvara u neizmjerno, nepoznato, uvijek moguće, ostvareno ili što će se ostvariti. A vjernik isto tako otvara se, ali traži i nalazi osobu, konkretno kršćanstvo, nalazi Boga ljubav, Boga istinu, Boga dobrotu. I zato, evo, doista je dobro da je naša općina, danas grad, da su vijećnici odabrali za zaštitnika svetkovinu Velike Gospe, uznesenja Marijina na nebo. Uznesimo se zajedno s njime u prostore duha. Hvala vam lijepa.